Posebno ministra rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, izaslanika predsjednika vlade gospodina Marina Piletića, prostite. Zamjenicu gradonačelnika grada Zagreba, gospođu Danijelu Dolenec, prisutne saborske zastupnice i zastupnike. Ženama, uoči tog važnog datuma, ovdje smo da zapravo slušamo nešto o značaju preporuka GREVIO-a, ali da se osvrnimo na ono što su i dalje trajne boljke našeg sustava i našeg društva u kontekstu borbe protiv nasilja nad ženama. Grad Zagreb, kao što znate, već dugi niz godina provodi programe i financiranja važnih udruga i organizacija u ovom području, kao što je i ženska kuća, ali isto tako početkom ove godine usvojio je novu strategiju, dakle, koja obuhvaća ovu godinu, 24. i 25. u kojoj, ja bih rekla ukratko, zadržava ono što je bilo dobro i od ranije, dakle i iz prijašnjih vremena, da tako kažem, a što se odnosi i na trogodišnji program financiranja organizacija i na niz kvalitetnih, ja bih rekla, programa i osvještavanja, savjetovanja, skloništa i, dakle, različitih oblika podrške koje mogu i trebaju biti zapravo u nadležnosti grada Zagreba. I što manje tužbi i presuda na koncu konca Europskog suda za ljudska prava, gdje se utvrđuju određene povrede. Kao članica jednog od odbora Vijeća Europe, konkretno odbora za sprječavanje mučenja nečovječnog ponašanja, znam koliko napora i koliko pažnje pristupaju odbor kada nadziru rad država članica, koliko su partnerski orijentirani, koliko cijene napore država da unaprijede svoje mehanizme i koliko biraju izraze i riječi kada daju određene preporuke, nastojeći partnerski djelovati prema državama, nastojeći zadržati jedan odnos povjerenja međusobno, koji je usmjeren ka jednom cilju što efikasnije implementacije konvencija koje država Hrvatska ratificira. Rezultate ovakvog znanstvenog istraživanja povežemo sa primjerice ovim slučajem da u aktualnoj situaciji nakon niza ovih izrečenih mjera vezano za prethodno nasilje i presuda, se dogodi situacija da se počinitelj zaleti automobilom na ženu, a policija prihvati priču da se radilo o slučajnom zateknuću na mjestu na kojem se nalazila tada žena, mi danas imamo primjer za koji ne znamo kako će završiti u budućnosti, jer neadekvatno postupamo u odnosu na prethodni rizik, na faktore rizika. A jednako tako, iznijela bih u odnosu na ovu prvu preporuku GREVIO-a da je potrebno holistički i sveobuhvatno prepoznati sve oblike nasilja nad ženama. Kazala bih dva primjera iz sudske prakse vezano za kaznena djela silovanja, gdje imamo Zakon o kaznenom postupku koji vrlo jasno propisuje kako su prava žrtava, pa i ona koja se tiču prava ne odgovoriti na pitanje koje se odnose na strogo osobni život žrtve, a koji nije u vezi sa kaznenim djelom. Prije dva tjedna na raspravi za žrtvu kaznenog djela silovanja na našem zagrebačkom sudu, sudac je postavio pitanje žrtvi silovanja: recite mi molim vas, mene osobno zanima, kakav vi odnos inače volite, grublji ili nježni? Ne morate mi odgovoriti, uputite žrtvu silovanja, da mi ne mora odgovoriti na ovo pitanje, jer se radi o pitanju na koje ona može skratiti odgovor, ali evo, baš me osobno zanima ovo. Žena, 44 godine, žrtva je više kaznenih djela od strane supruga, a odnose se na viševrsno i intenzivno obiteljsko nasilje. S njim, sa suprugom, ima troje zajedničke djece, a u odnosu na koje je u tijeku sudski postupak radi roditeljske skrbi. Otac je bio izravno nasilan prema dvoje starije djece. Najstariju kćer je gušio, a njezinog brata tukao, dok je najmlađe dijete gledalo to sve, prisustvovalo nasilju nad majkom, te starijom braćom i sestrama. Djeca su kontinuirano u tretmanu psihologa, čiji se nalazi dostavljaju Zavodu za socijalni rad i sud. U tim nalazima djeca govore o nasilju koje su prošla, izražavaju da ne žele vidjeti oca jer se boje. No, izuzev u odnosu na najstarije dijete, koje je zaštićeno mjerama opreza od strane Državnog odvjetništva Republike Hrvatske, znači ne sva djeca, samo najstarije dijete koje je bilo gušeno i obuhvaćeno mjerama opreza,
Hrvatski zavod za socijalni rad predlaže, a sud donosi privremene mjere o kontaktima koje se ispostavljaju neprovedivima jer djeca na samu mogućnost kontakta budno reagiraju. Zapadaju u emocionalne krize, ne žele ići. Zavod za socijalni rad i sud na majku stavljaju teret pripreme snažno traumatizirane djece na kontakte i optužuju je za otuđenje. Hrvatski zavod za socijalni rad navodi, citiram, razvidno je iz gore kronološki navedenih događaja i situacija da maloljetna djeca nisu pripremljena, prvenstveno od strane majke se susrete s ocem. Napominjemo da je ovaj centar osigurao stručnu osobu za provođenje mjere nadzora, te da djeca niti u kojem slučaju, da život djece, oprostite, niti u kojem slučaju ne bi bio ugrožen. Zdravlje djece zavod ne dovodi u pitanje. Kontakti se inače kontinuirano određuju na parkiralištu jednog trgovačkog centra uz prisutnost stručne osobe. Hrvatski zavod za socijalni rad majci govori da se ne treba bojati za sigurnost djece jer je prisutna stručna osoba. Spisu, međutim, prileže dopisi stručne osobe koja traži pratnju jer se zbog ponašanja oca djece boji i ne osjeća se sigurno raditi nadzor nad kontaktima. Sustav izuzima voditeljicu nadzora iz ovog sustava podrške jer se voditeljica nadzora boji, ali i nadalje nalaže majci da dijete dovodi na parkiralište tog trgovačkog centra. Kada ovaj primjer povežem sa primjerom da već duže razdoblje doista traje kampanja Empatija sada, a da istovremeno žrtve nasilja ne ostvaruju svoja prava sukladno Istanbulskoj konvenciji, direktivi o minimalnim standardima za žrtve kaznenih djela, na ovom primjeru, pa i onom ranijem primjeru vezano za proces u odnosu na kazneno djelo silovanja, tada zapravo postajemo svjesni kakav raskorak, kakav jaz, o kojem govori također jedna rezolucija Vijeća Europe, postoji između onoga što je zajamčeno pravo, između onoga što smo se sporazumjeli kao zemlje da želimo da bude standard za sve naše građane i onoga što zapravo je stvarna situacija u našim sudnicama. Za sve činjenice koje su od važnosti za utvrđivanje najboljeg interesa djece, tj. Njihove dobrobiti. Svjesnim izmicanjem od obaveza utvrđivanja činjenice zlostavljanja između bračnih drugova u kontekstu ocjene najboljeg interesa njihove djece, sudovi su postigli cilj izbjegavanja primjene pozitivnog zakonodavstva kojim se štite sve žrtve, kako neposredne, tako i posredne unutar nasilja u obitelji. Ja ocjenjujem kao faktorom rizika za vitalnost društva, za uspješnu implementaciju konvencije, nešto što nas treba duboko i ozbiljno zabrinuti i usmjeriti da nastavimo sa svojim aktivnostima, svako u okviru svojih znanja i svojih djelokruga, kako bismo na nekom budućem okrugnom stolu Autonomne ženske kuće Zagreb čuli više primjera pozitivne prakse, a niti jedan ovakav primjer. Zbog isteka vremena, unatoč brojnim slučajevima koje se i nadalje mogu iznositi, ja prepuštam svojim kolegicama i izlagačicama riječ. Dobar dan. Prvo svakako bi počela sa pohvalom vlade koja je nedavno donijela odluku službenu da odbacuje koncept otuđenja i od roditelja iz hrvatskog sustava i da istovremeno ide na izmjenu obiteljskog zakona. Ta dva procesa, odnosno, su iznimno povezana zato što sud u svijetu sada već pokazuje niz empirijskih istraživanja ili analiza sudske prakse, obiteljsko pravo i obiteljski zakon podržava onako kakav je danas, podržava zapravo upotrebu i često zloupotrebu koncepta otuđenja od roditelja. Za današnji skup sam pripremila nekakvu kraći pregled zašto je koncept otuđenja od roditelja osporavan svugdje u svijetu i kako se sustavno pokazuje da utječe negativno, posebno na žrtve nasilja žene i djecu.
Pa evo, ja ću reći iščekujući Međunarodni dan borbe protiv nasilja u obitelji, nasilja nad ženama, želim prvenstveno zahvaliti Autonomnoj ženskoj kući Zagreb, što je partner Vladi Republike Hrvatske u ostvarivanju našeg temeljnog političkog cilja, društva bez nasilja, obitelji bez nasilja, za nasilje nema opravdanja, to je i slogan Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike kroz dakle, dvogodišnju kampanju koju provodimo uz podršku naravno i civilnog društva, dakle udruge koje se ovom tematikom bave, udruge koje su članice i naših radnih skupina i nacionalnog tima za prevenciju i svih ostalih foruma u kojim zajedno sa svim dionicima društva i akademskom zajednicom i civilnim sektorom i međuresornom suradnjom želimo naprijediti naravno pravni okvir, ali isto tako svakodnevno djelovanje na terenu. Imamo priliku raspravljati o preporukama GREVIO-a, što to sve kao društvo i kao država možemo naprijediti u našem zajedničkom cilju borbe protiv nasilja obitelji, nasilja nad ženama. Više nego nam je vrijedno iskustvo i gospođe Tole i svih njezinih suradnica iz Autonomne ženske kuće, Zagreb, svih ostalih skloništa, svih ostalih udruga i civilnog sektora koji se bave ovom tematikom i sasvim sigurno s obzirom da su upravo i članice naše radne skupine za izradu novog nacionalnog plana za sprječavanje borbe protiv nasilja obitelji, nasilja nad ženama i predstavnice civilnog sektora, želimo čuti njihovo iskustvo i samim time to unijeti u implementaciju nacionalnog plana do 2028.